Ono što je bilo, prošlo je. Prisjećanje prošlosti, vezivanje za nju, njeno prizivanje i tugovanje za njenim tragedijama je glupost, ludost, ubijanje volje i uništavanje sadašnjosti. Zaista je dosije prošlosti pametnih predat zaboravu, ne govore o njemu, jer je zauvijek zatvoren u ćeliji zaborava. Svezan je čvrstim užadima u tamnici nemara iz koje nikada neće izići. Ne vidi svjetla jer je prošao i završio. Tugovanje ga neće povratiti, briga popraviti, žaljenje ispraviti, niti svijeta oživjeti, jer više ne postoji. Nemoj živjeti u košmaru prošlosti i u sjeni minulog. Spasi se priviđenja prošlosti. Zar želiš da vratiš rijeku izvoru, sunce mjestu izlaska, dijete u majčin stomak i suzu u oko? Prisjećanjem prošlosti, zabrinutošću zbog nje, pečenjem njenom vatrom i bacanjem na njene pragove uzrociraš tragično, užasno, zastrašujuće i grozno stanje. Čitanje iz bilježnice prošlosti je gubljenje sadašnjosti, uništavanje truda i raspršivanje sadašnjeg trenutka. Uzvišeni Allah je spomenuo zajednice i ono što su uradile. Taj narod je bio i nestao, kako stoji u suri Al-Bekare u 134. ajetu. Stvar je gotova, prošla i nema koristi od obdukcije tijela vremena i vraćanja točka historije. Zaista je onaj koji se vraća prošlosti kao onaj koji melje već samljeveno brašno i kao onaj koji pili pilotinu. Onome koji plače za prošlošću ranije su govorili: nemoj izvoditi mrtve iz kaburova. Spomenuto je od onih koji govore jezikom životinja da su rekli magarcu: zašto ne preživaš? Rekao je: mrzim laž. Naša je nesreća u nemoći u sadašnjosti, te zaokupljanje prošlošću. Zanemarujemo lijepe dvorce, a žalimo za starim ruševinama. A da se ljudi i džini sakupe, ne bi li povratili ono što je prošlo, to ne bi mogli, jer je nemoguće. Ljudi ne gledaju iza sebe, niti se osvrću nazad, jer se vjetar usmjerava naprijed, voda teče naprijed i karavana se kreće naprijed, pa nemoj proturječiti zakonima života.